Vidjet ćemo koliko i hoće li biti promjena s obnovom. Jedna velika promjena koja je stigla s 1.1. je dakako uvođenje nove valute eura, a sa subotom u ponoć, odnosno u noći sa subote na nedjelju, u povijest je otišla valuta koja nas je služila 28,5 godina od 30. svibnja 1994. Zove se hrvatska kuna. Tim povodom pozdravljam u studiju izvršnog direktora sektora za gotov novac HNB-a, Tihomira Mavričeka. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Veliki posao i za vas, s obzirom na konverziju na kojoj radite od kad je donesena odluka zapravo da možemo ući u euro, a već prije ste naravno imali pripremne radnje. Je li taj posao sad za vas završen ili još nešto slijedi? Nije. Još se nalazi prilična količina gotovog novca kune kod banaka i kod naših građana koje bi se trebale, evo, nešto više sljedećih 10 dana sliti u Hrvatsku narodnu banku i onda onaj ostatak koji očekujemo da će se sukcesivno slijevati do kraja ove godine do naših trezora. Dobro, koji su posljednji podaci o kunama u optjecaju? Koliko ih je još ostalo izvan trezora, a znamo da su svojedobno tiskane ili kovane? Na dan 12. siječnja, kada imamo zadnje podatke, u opticaju je bilo 12,8 milijardi kuna, a kod banaka još 6,9 milijardi kuna. Dobro, to sve skupa zbrojeno, je li to u odnosu na ono što smo imali prije, uopće cijele priče da uvodimo euro prilično, ili ste vi očekivali više ili manje? Znači, polovicom 8. mjeseca imali smo u opticaju oko 35 milijardi kuna, konkretno 35,3 milijarde kuna i još je nekih 10 milijardi bilo u bankama. Znači, s ovih 35 na 12,8 je nekih 22 milijarde kuna koja se smanjuje, a naši građani opet imaju cijelu ovu godinu da mogu preostale kune donijeti na nekih 2000 lokacija u Republici Hrvatskoj, znači u sve poslovnice banaka, pošte i fine, s tim da napominjemo da postoji ograničenje 100 komada kovanica i 100 komada na svakog kupca. Iznad toga se može naplatiti naknada. Tu naravno savjetujemo našim građanima da prije dolaska u banku, poštu ili finu provjere da li ta konkretna institucija naplaćuje ili ne naknadu. Mm-hmm. Dobro, treba i te kovanice izbrojati da ih ne bi izašlo skuplje, jer recimo tu se broji kovanice od jedne lipe po tom cenzusu, kako već oni to vode. Neke institucije, evo konkretno ste naveli primjer FINA, oni naplaćuju naknadu po komadima iznad 100 komada novčanica ili 100 komada kovanica, tako da je to dobro provjeriti, ali i banke su dale savjet svojim klijentima da ako imaju mogućnosti, donesu sortirane i izbrojene kovanice kako bi ta transakcija kraće trajala. Dobro, zašto to nije besplatno? To se sad građani pitaju, da praktički novac koji ima svoju vrijednost, više nije platežno sredstvo, moraju platiti za zamjenu. Znači, do 100 komada novčanica i 100 komada kovanica je besplatno. Koliko znamo, većina banaka ne naplaćuje naknade ni iznad tih količina, a prema informacijama dostupnima FINA i pošta naplaćuju. Dobro, s obzirom i na ono što smo imali s onim start paketima, tu možemo građanima preporučiti jednostavno dođu u 2-3 navrata ili odu u različitu banku ili različitu poštu, jer niko ne bilježi da li si donio 5 puta 100 novčanica ili 100 kovanica. Evo, s obzirom da sigurno najveće banke ne naplaćuju, mogu bez problema doći u te banke i zamijeniti bez ikakve naknade. Dobro, sada objasnimo ovo s kunom sve skupa. Ona više nije platežno sredstvo, ali ona ima svoju vrijednost. Tako. To i dalje jest novac u smislu vrijednosti. Tako je. Znači, više se u trgovinama ne može plaćati kunom od 14. siječnja u ponoć. Međutim, svo ovo vrijeme se ona može zamijeniti u bankama, pošti i FINI i to neograničeno novčanice kune, dok će za kovanice kune se moći mijenjati ukupno 3 godine. Ove godine u bankama, pošti i FINI, sljedeće 2 godine u Hrvatskoj narodnoj banci, a od 1. siječnja 2026. godine više se kovanice kune neće moći zamijeniti. Za razliku od novčanice koja, ako neko pronađe primjerice 2038. može doći u Hrvatsku narodnu banku i zamijeniti ih za euro. Dobro, znači netočno je reći da je kuna bezvrijedna. Nije sad u ovom trenutku. Nije bezvrijedna nikako.
Dakle, ima svoju vrijednost koja je utvrđena fiksnim tečajem. Uvijek će se mijenjati po fiksnom konverzijskom tečaju koji, da ponovimo, iznosi 7,5345 kuna za 1 euro. Osvrnimo se na ovaj proces konverzije i dvojnoga plaćanja. Došlo je sada istraživanje Europske komisije, provedeno 13. i 14. siječnja. Kažu da tada, odnosno na te dane, već 89% gotovinskih plaćanja je bilo u eurima, da 67% građana koje su oni u tom istraživanju ispitali, mislim da je bilo oko 300, su imali samo novčanice eura u svom novčaniku, a 68% samo kovanice eura. Dakle, već tu nije bilo kune. To je dobar rezultat. Da, to je dobar rezultat i pokazatelj zapravo da sav onaj gotov novac koji smo koristili za transakcijske potrebe, dakle za redovito plaćanje, je zamijenjen i da se već koristi euro kao normalan novac u gotovinskim plaćanjima. On je sada u krvotoku, što se kaže, novčanom euro. Imate li podatke koliko ga je u opticaju? Točan podatak koliko je u opticaju nemamo, niti možemo imati, budući da je on sredstvo plaćanja još 24 zemlje. Međutim, ono što znamo je takozvano neto izdanje, odnosno razlika koliko smo mi izravno izdali bankama i koliko smo već od banaka primili na obradu. Taj podatak iznosi za petak 1,85 milijarda eura. Sad malo još o novčanicama. Znamo da su one unificirane za euro na cijelom području eurozone. Kovanice su, svaka zemlja ima svoje primjerke. Vi ste, kad ste posudili novčanice, koliko shvaćam, iz Austrijske narodne banke, a kovanice smo ovdje tiskali, u toj predopskrbi i kovanice dobavili izvana isto. Sad već vidim da se počele miješati, da dobivaš i ove i one. Znači, mi smo posudili 346 milijuna komada novčanica eura od Austrijske središnje banke i oni imaju sve iste motive, neovisno o zemlji. Za razliku od kovanice, gdje svaka zemlja ima svoju nacionalnu stranu na kojoj prikazuje svoje nacionalne motive. Ukupno smo prošle godine pripremili oko 620 milijuna komada kovanica eura, od čega smo u našoj kovnici ih iskovali oko 405 milijuna komada, 181 milijun komada smo kupili od druge dvije zemlje članice europodručja. I oni su sad već tu na našem tržištu, dakle nisu samo oni euri koje je netko imao jer je putovao negdje, nego su to praktički, možete izvratiti netko tako, u trgovini. Tako, bilo koje zemlje, nešto znači austrijske, njemačke, belgijske, nizozemske, njemačke, sve su one sredstvo plaćanja i tu isto bitno napomenuti, budući smo čuli da je bilo zamjena gdje su se baš tražile hrvatske eurokovanice, znači svih 24 zemalja Europe koje su izdavatelji gdje je sredstvo plaćanja euro su jednako važeće plaćanje i u Hrvatskoj, isto kao što su hrvatske eurokovanice jednakopravno i valjano sredstvo plaćanja u tih 23 dodatnih zemalja. I kako onda ide dalje sa zanavljanjem? Pretpostavka je da će taj naš euro, odnosno hrvatske eurokovanice, putovati militi diljem Europe i svijeta, ali u konačnici, s obzirom na kovanje novih, će baza uvijek biti tu ih najviše u Hrvatskoj. Godišnje se planira kovanja i što je s novčanicama onda koje su sad posuđene? Da li onda Hrvatska negdje plaća tiskanje isto u svojoj kvoti? Znači, ove godine planiramo još dodatno oko 210 milijuna komada kovanica sa našom nacionalnom stranom izraditi. A kao i prije za kunu, tako ćemo i sad pratiti potrebe tržišta i sukladno tome ili kovati ili naručivati tiskanje euro novčanica. Znači, kovanice ćemo izrađivati, a novčanice ćemo naručivati u sklopu zajedničke nabave sa drugim zemljama europodručja. Dakle, mi ih jesmo posudili i moramo ih vratiti. Sada smo planirali potrebe za 2024. i kod izrada za naše potrebe ćemo i dio toga vratiti. Jer je bilo ljudi koji su se bunili da nisu dobili, mislili su da valjda su i novčanice sa hrvatskim nekim motivima ili su mislili da su nove, mirišave, ono što se kaže, a dobili su već korištene. Zapravo, gotovo 80% novčanica koje smo posudili su nove novčanice, međutim upravo za potrebe bankomata smo nabavili one koje su prikladne, jer bankomati ne vole nove i to je razlog recimo zašto nisu svih 4000 bankomata trenutno aktivno, nego ih je 3882, jer se te nove novčanice znaju zaglaviti u bankomatima. Zato i banke traže one koje su se već izvrtile, koje su bile u opticaju. Tako da većinom smo, velikom većinom smo posudili nove
Međutim, dio je nabavljen upravo zbog potrebe bankomata od 10 i 20 eura koje su već bile u upotrebi. Kad ste ih već spomenuli, te bankomate, onda kažete 3.772, nije one 4, kad se očekuje te 4 koje su bile planirane? Ovih dana, znači, radi se, ti svi bankomati su prilagođeni za euro, međutim, evo, tehnički razlozi su to da se te novčanice nove koje još nisu bile opticaj za glave, tako da ih treba otkloniti te kvarove i to se upravo čini. Radi se znači o 3% manje od ciljanih 100%, što će se riješiti tijekom ovog tjedna. Bitna stvar za bankomate je ova informacija da od jučer, odnosno od danas, zaključno sa jučerašnjim danom, više nema besplatnog dizanja na drugoj banci koja nije tvoja. To je vrlo bitna informacija za naše građane, kako se ne bi iznenadili u slučaju da dižu gotov novac na bankomatima drugih banaka. Dakle, od dana današnjeg, kao i prije, banke su počele naplaćivati naknadu za podizanje gotovog novca na bankomatima drugih banaka. Još o bankomatima, zašto samo 10 i 20, a rijetko gdje 50 i može li se i kad očekivati da će biti tamo izdavane i ove od 100 ili 200 eura? 10 i 20 eura smo pod zakonskim propisom propisali da se nalaze u bankomatima kako bismo olakšali upravo našim građanima kupnju ovih prvih dana kada da se ne desi da dođemo u pekaru ili neke druge objekte i platimo sa novčanicom od 100 ili 200 eura pa stavimo i sebe, a i trgovca u neugodnu situaciju da nema što uzvratiti. Međutim, nisu svi bankomati punjeni sa 10 i 20, nego su oni čije to tehničke mogućnosti dozvoljavaju već sad isto punjeni sa novčanicom od 50 eura. I tako to treba biti do kraja ožujka. Dakle, od 1.4. banke mogu prema svojim procjenama i potrebama klijenata propisivati drugačiju apoensku strukturu i stavljati novčanice koje misle da će tržište tražiti, što uključuje i 50, možda i 100 eura. Ali koliko shvaćam, tada bi se te izdavale samo za veći iznos, tipa da tražite 150 eura i više. No? Da. Jer mi smo svakako propisali da do 100 eura je obvezno 10 i 20 eura i to vrijedi do 31. ožujka. Odnosno, ako imamo 150 eura ili više, oni bankomati čije to tehničke mogućnosti dozvoljavaju, mogu u tih 150 eura izdati jednu novčanicu od 50, međutim, ovo do 100 eura mora biti 120. Kad već govorimo o rokovima, koliko će nam trebati da se priviknemo na novu valutu? Uopće, imate li i kakav feedback, koliko su ljudi se sad uspjeli upoznati sa poenima novčanica, s kovanicama, kako ide to? Naši građani jesu naviknuti na izražavanje cijena u euro, ali govorimo naravno o velikim kapitalnim investicijama poput automobila ili stanova, a neke istraživanja pokazuju da ove svakodnevne potrebe što kupujemo na tržnicama, trgovinama, da će trebati oko godinu dana da se svi priviknemo na iznose u eurima. A što se samih novčanica tiče, prepoznavanje istih kao i kovanica? Dakle, u novčanici imamo dvije serije koje paralelno su opticaj. Prvu seriju koja ima i 500 eura i drugu seriju koja nema 500 eura. Nisu toliko različite, nego su druga serija poboljšana sa zaštitnim obilježjima kako bi se otežalo njihovo krivotvorenje. I naši ljudi su praktički već naviknuti na njih. Kad ste već spomenuli krivotvorenje, to je bitna stavka. Treba sada voditi računa što su to oznake, koji je neki savjet glavni kako prepoznati, je li ok novčanica ili nije? Generalno nema nekih velikih razlika između provjere kuna i eura. Svaku novčanicu treba pogledati, treba provjeriti da li ima neke one karakteristične znakove i oznake autentičnosti, poput, ne znam, vodenog znaka, zaštitne niti, prelijevajućih boja, čisto kako bismo bili sigurni je li autentična ili nije. I ono najbitnije, ako sumnjamo imalo da u njezinu autentičnost, da posjetimo neku financijsku instituciju koja će to provjeriti. To je ono nešto na kreni, protresi. Tako, imamo one osjeti, zakreni i pogledaj, to su tri najbitnije karakteristike koje trebamo provjeriti. Dakle, radi se o pamučnoj novčanici koja ima svoju karakterističnu elastičnost i šuškavost. Nakon toga imamo tu zaokretanje novčanice kako bismo vidjeli priljevanje boja i nakon toga imamo ono najbitnije, a to je da pogledamo prema izvoru svjetlosti, ogledni znak i ako ima prozirni registar. I naravno treba otvoriti sve četvore oči kad se gledaju kovanice, jer su sad već počeli podvaljivati tamo turske lire i još neke druge valute. Da, za kovanice najbolje pogledati, budući da svaka zemlja ima svoju nacionalnu
personalnu stranu, ima i stvarno puno. Najbolje je pogledati onu zajedničku stranu, pogledati da li je to APN 1 euro, da li je APN 2 euro, odnosno 50, 20, 10 centi ili 5, 2, 1 za one najniže APN-e. Nakon toga možemo pogledati nacionalnu stranu, naravno sa hrvatskom nacionalnom stranom svi smo upoznati, međutim mogli bismo imati problema sa brojnim drugim nacionalnim stranama. Da, to je bitno, da ne zbune nekoga Brandenburška vrata, recimo, koja se dosta opteca, ili nešto drugo od toga. Kad se radi o APN-ima, to je bilo prigovora tijekom ovog dvojnog optjecaja da ne primaju neki trgovački lanci ove APN-a od 200 eura, pa je ispalo prema vašem tumačenju, mislim, HNB-a da je to ok u tom periodu, ali da poslije se moraju primati svi APN-i. Općenito je pravilo da su svi APN-i zakonsko sredstvo plaćanja i da bi ih trebali svi primati. Međutim, postoje stvarno objektivne okolnosti kada to nije moguće. Evo, malo prije sam već i spomenuo da je vrlo otegnutna okolnost ako neko dolazi u pekaru sa 200 eura kupiti kiflu koja košta 30 ili 40 centi. I tu treba stvarno biti razumijevanje da sa takvom novčanicom nije baš dobro doći kupiti takav proizvod. Dakle, uvijek treba vidjeti prvo ima li dovoljno trgovac sitnih APN-a da može uzvratiti. Ako nema, zamolit će kupca da pokuša negdje drugdje razmijeniti novčanicu, odnosno najbolje to učiniti u bankama kako bismo bili sigurni upravo da nećemo dobiti ovu krivotvorenu novčanicu, nego da ćemo dobiti autentičnu originalnu novčanicu. Dobro, ali ne može tipa neki trgovački lanac napisati pravilo je da ne primamo te APN-e, mislim to... Podzakonskim i zakonskim propisima nije uređena obveza primanja APN-a. Ono što smo mi dali mišljenje je naravno da su svi APN-i zakonsko sredstvo plaćanja, a sad je to pitanje ponude i potražnje, želi li zapravo trgovac nešto prodati, odnosno želi li se kupac tome prilagoditi. Sve stvari se nažalost ne mogu propisima regulirati. Dobro, ajde, sad smo bar razjasnili, znači isto je pravilo kao i sad u ovom dvojnom optjecaju kao i poslije, ali tako? Može, a ne mora, ako netko nema. I na kraju osvrnimo se onda na tu kunu, pa recimo posljednje zbogom već govorimo dva tjedna, mislim ne u smislu vrijednosti, rekli smo to se zauvijek može mijenjati novčanice u HNB-u dok god je Hrvatske. A to smo rekli da je vječno, da sad me neko ne uhvati za riječ, da sam rekao nešto što nisam trebao. Što će biti sad s tim novčanicama, iskovanicama, uopće kad smo govorili o milijardama, vi ste imali, više navrata ste istaknuli, uspoređivali ste tu količinu ono i s tramvajima u Zagrebu i sa nekom kilometražom oko zemlje i tako dalje. Do sad je povučeno oko 315 milijuna komada novčanica kune, od nekih 500 milijuna komada koje očekujemo, dakle 63% smo povukli. Istovremeno smo povukli oko 414 milijuna komada kovanica koje ukupno teže 2650 tona. Dakle, količinski je to nekih 38%, a težinski je to 50%. Njih kad zaprimamo kovanice, pohranjujemo u našem skladištu u vojarni i onda će se tamo čuvati sve dok se mogu zamijeniti za euro, dakle do 31. prosinca 2025. A nakon toga ćemo ih prodati kao sekundarnu sirovinu najboljem ponuditelju. Za razliku od kovanica, novčanice kune se sukcesivno obrađuju i uništavaju na našim sustavima za obradu novčanica sa integriranim rezačem koji evidentira svaku izrezanu novčanicu i nakon toga se te sitni dijelovi novčanica adekvatno zbrinjavaju. Trenutni dobavitelj usluge zbrinjavanja ih zbrinjava na način da ih umiješa zajedno sa ostalim papirnatim i kartonskim otpadom, nakon toga ih balira i prodaje ih kompanijama koje se rade recikliranjem tog papira, odnosno iz njih se izrađuju novi papiri, najčešće za časopise oni sjajni papiri. To smo rekli da možda završi nešto i u izolaciji u građevinskim radovima, ali tako? Neke države su pokušale s tim, neke i zbrinjavaju se na način da ih pale izgaranjem, dakle kao proizvod toga je ili toplina ili plin. Mi ćemo uskoro evo raspisati natječaj za to zbrinjavanje izrezanih novčanica, budući da ove godine očekujemo ogromne količine izrezanih novčanica. Dobro, to je zbrinjavanje jedno, a ovo uništavanje, to je inače se radilo s obzirom na oštećene novčanice ili one koje se izvlače iz optjeca. Jeste tu morali nešto vi širiti tu proizvodnju uništavanja ili su dovoljni kapaciteti koje imate? Znači, naš
Znači, to je naša svakodnevna aktivnost gdje mi smo tijekom cijelog ovog razdoblja izdvajali neprikladne novčanice za optice. Sve njih smo na takav način uništavali. Sada se samo radi o daleko većim količinama. Ali za koje imate dulji period da to riješite, jel? Tako je. Znači, mi u jednoj smjeni uništimo između 350 i 500 tisuća komada novčanica, što naravno ovisi o njihovoj kvaliteti. Ako su bolje kvalitete, više ih se može uništiti, a one lošije ipak malo usporavaju taj proces. Lošije, bolje to u smislu koje su više pohabane, a koje da, manje? Da, koje su ono mlitave, već dotrajale, njih teže stroj prihvaća, pa treba malo više da se... A što je s ovima novima koje su friško oštampane i još su... Onih... Jel njih brže onda jede? Ne, mi smo zadnje 2021. preuzeli nove novčanice, dio smo ih bili pustili u optice, a ostatak, nažalost, će se morati uništiti. Dobro, vi ste izvršni direktor sektora za gotov novac HNB-a, taj gotov novac bio je kuna, sad je euro. Jeste ipak malo nostalgični kroz cijeli ovaj period, ali sad barem nakon ovog dijela kad konačno više nije to platežno sredstvo, ono je bio dvojni optice, pa smo tu mogli reći kao jedno i drugo je. Nama je najbitnije da ih možemo dostaviti na sve one kutke Republike Hrvatske gdje su potrebne, tako da je to naša najbitnija zadaća da opskrbimo javnost, što uključuje naše građane i poslovne subjekte dovoljnim količinama i dobre kvalitete. Dobro, a sačuvali ste si poneku kunu da imate, mislim, iz nomantičkih potreba? Ali? Mislite privatno ili... Pa da, privatno to mislim. Ne. Ne. Evo ne. Dobro, možda ćete imati priliku da još vi tamo razmijenite nešto. Hvala vam, gospodin Lovriček. Hvala.